toliko treba. Smirite se, cure, već će doći. Ti se spremi da snimaš. Da, već snimam. Evo je. Društvo, molim vas, oslobodimo stazu na minutu. Hvala. Shvatila si što trebaš? Da, hvala Niko. Molim. Dobro, kada se osjećaš spremnom, Dobro, idem. Što se događa, Luna? Ma što radi? Izvodi scene. Kažem, kako hrabra, zar ne? Idemo, Lunice, ti to možeš!